Hvaljen Isus i Marija, dragi učenici prvog razreda, dobrodošli u novu video lekciju iz katoličkog vjeronauka. Naša današnja tema je Isus nas uči moliti, a moje ime je Tihana Petković. Ja ću danas biti vaša vjeroučiteljica. Pripremimo se za rad. Kao uvijek, treba vam bilježnica za vjeronauka i olovka. Uvijek lekciju možete zaustaviti ako trebate razmisliti i odgovoriti na pitanja. Uvijek se možete vratiti i pogledati neki dio lekcije ponovo. Riješite zadatke, prepišite što treba, a na kraju imate i zadatke po izboru. Za početak jedna igra pogađanja. Vaš je zadatak otkriti skriveni pojam iza žutog kvadratića. Kako ćete ga otkriti? Ja ću vam čitati riječi koje se nalaze skrivene iza plavih kvadratića, a vi pokušajte otkriti koja riječ sve te pojmove povezuje. Pa krenimo. Anđele čuvaru. Oče naš. Zdravo Mario. Slava Otcu. Riječ koja je zajednička svim ovim riječima je molitva. To je naš skriveni pojam. Naša današnja tema je molitva, a naš današnji naslov je Isus nas uči moliti. Pa sada zaustavite video lekciju i prepišite naslov u svoju bilježnicu. Ovdje vidimo osnovne molitve koje bismo trebali znati. Neke od njih smo već učili. Anđele čuvaru, zdravo Mario i slava Otcu. A danas ćemo učiti molitvu Oče naš. A prije nego krenemo razmislimo. Zašto nam je uopće potrebna molitva? Pa kao što je potrebna hrana našem tijelu, tako je potrebna i hrana našoj duši. A što duši treba? Evo razmislimo. Što nam je još potrebno da bismo bili sretni? Našoj duši treba ljubav, povjerenje, oproštenje i sigurnost. To sve daje nam Bog. Sada ćemo poslušati molitvu koju nas je naučio Isus. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Jeste li razumjeli sve riječi ove molitve? Jako je važno da razumijemo svaku riječ kako bi razumjeli i što trebamo moliti. Pa objasnit ću vam nekoliko riječi koje možda ne koristimo baš svaki dan. Kao prva riječ, riječ svagdanji, što znači svakodnevni, svakidašnji. Kada Isus kaže kruh naš svagdanji, tada ne misli samo na kruh,
već na sve naše materijalne potrebe, sve ono što nam je za život potrebno. Dug znači grijeh, duge znači pogreške. Dužnici su oni koji su nas uvrijedili. Idemo sada zajednički malo razmisliti onome što molimo u ovoj molitvi, čemu nas je Isus poučio. Što nam Bog želi dati? Ma Bog nam želi dati sve što našoj duši treba. Bog je naš nebeski Otac. To su prve riječi koje izgovaramo. Riječi koje je Isus rekao zapravo znače tata. Kao što tepa dijete svom ocu, tako možemo se obratiti našem nebeskom ocu. On je onaj koji nas neizmjerno voli. Kao što imamo povjerenja u one koji nas vole, koji se za nas brinu, tako i u Boga trebamo imati povjerenja. On je stvoritelj svega, svijeta i svemira, ali On se i brine za nas. To naravno ne znači da možemo ljenčariti i da ne moramo ništa raditi. Ali znači da ne trebamo biti u strahu od bilo čega i da uvijek sve u povjerenju možemo prepustiti Bogu. Što nam još Bog želi dati? Želi nam dati oproštenje. Pogriješite li nekada? Ma često griješimo. Teško možemo pobjeći od svojih slabosti. Ali znate što? Bog nam oprašta. Bog ne zapisuje naše pogreške. Bog se ne osvećuje. Bog ih briše i zaboravlja. Ali ima jedan uvjet. Da i mi opraštamo onima koji su nas povrijedili. Jer svi smo slabi i svi imamo mana. I na kraju molimo, ne uvedi nas u napast. Izbavi nas od zla. Bog nam daje sigurnost u svakoj situaciji, u svakom trenutku. Molitvu Oče naš trebamo naučiti na pamet, ali lakše ćemo je naučiti ako se igramo i učimo. Kao što smo naučili molitvu Zdravo Mario, sada ćemo naučiti i ovu molitvu. Zadatak je, u svakom retku molitve nedostaju riječi. Trebate izgovoriti sve riječi točno prije nego što ih izgovorim ja. Ako ste to učinili, uspješno ste savladali nivo i prelazite na sljedeći. Možda već znate molitvu Oče naš, tada ćete sigurno bez problema proći sva tri nivoa, možda čak i od prve. Ali ako ne znate, ponovite onoliko puta koliko je potrebno da naučite. Pa krenimo. Na prvom nivou trebate reći jednu riječ ili dvije. Podsjećam, riječi koje nedostaju trebate izreći prije nego što ih izreknem ja. Pa krenimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Bravo! Ako ste sve znali, osvojili ste brončani pehar. Idemo dalje. I evo nas na drugom nivou. Kao što vidite, na ovom nivou već dosta riječi nedostaje. Podsjećam, riječi trebate izreći prije nego što ih izreknem ja. Pa krenimo. Oče naš,
koji jesi na nebesima. Sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Ma sigurna sam da nije bilo teško. Idemo dalje. Ako ste uspješno riješili i ovaj nivo, zaslužili ste srebrni pehar. Čestitam! I idemo na treći, najteži nivo. I na ovom zadnjem nivou, kao što vidite, imamo gotovo samo prvu riječ u svakom retku. Ali ja sam sigurna da vi to možete. Ja ću vam izgovoriti tu prvu riječ, vi zatim nastavite redak do kraja. Nakon toga, kao i uvijek, ja ću ponoviti kako biste provjerili jeste li dobro sve rekli. Pa krenimo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Ako ste sve znali, čestitam! Naučili ste molitvu Oče naš i osvojili ste zlatni pehar. Bravo, svaka čast. Ali naravno mi znamo da se ne moli radi pehara, da je pravo blago ono u našem srcu. Jer molitvom svoje srce otvaramo Bogu, razgovaramo s Bogom. Naša molitva može biti naučena, kao uče naš Zdravo Mario i druge, ali možemo moliti i svojim riječima. Moliti možemo u svako doba, ali postoje određeni trenuci u danu koji nam pomažu da se prisjetimo da je Bog uvijek s nama. Ana se uvijek drži jednog pravila, ona ga tako zove, pravilo ruba kreveta. Što misliš, kakvo bi to moglo biti pravilo? Glasi ovako, pomoli se uvijek prije nego prijeđeš rub kreveta ujutro i kreneš u novi dan. Ani je to jako važno, jer tada u novi dan krene hrabro, zna da je Bog uvijek uz nju. Promislite, ohrabruje li vas molitva? Kada se vi obraćate Bogu? Znate li neku molitvu koja se moli prije ili poslije jela? Kada dođe vrijeme objeda, doručka, ručka, večere,
Molimo Boži blagoslov i zahvaljujemo Bogu za hranu koju blagujemo. A vrlo je važna i večernja molitva. Lea prije spavanja uvijek promisli o danu koji je prošao. Ako je što krivo učinila, odluči to idući dan popraviti. A za sve lijepo i dobro Bogu zahvali. A o čemu ti razmišljaš prije spavanja? I što misliš? Je li dobro promisliti što si loše, a što dobro učinio ili učinila? Što misliš, zašto je to važno? Vrlo je važna i zajednička molitva, osobito nedjeljna misa. Marko kaže, volim ići u crkvu jer osjećam Božju blizinu, a tamo susretnem i svoje prijatelje. Dok Klara kaže, najviše volim kada svi zajedno u crkvi pjevamo. Što je tebi najdraže u crkvi? Kako se tamo osjećaš? Voliš li ići u crkvu? Imamo različitih načina i vrsta molitve, ali ono što je najvažnije je da je molitva od srca i da u molitvi imamo povjerenja u Boga, jer Bog je uvijek s nama. Provjerimo sada što smo naučili. Danas smo učili molitvu Oče naš. Imamo tri oblačića. Koji oblačić odgovara tvojem znanju? Zeleni kaže ovako. Znam molitvu bez zastajkivanja i bez greške. Razumijem sve riječi u molitvi. Ako je tako, to je izvrsno. Žuti oblačić. Znam molitvu, ali ponekad pogriješim ili zastanem dok se ne sjetim svake riječi. Mogu moliti molitvu samostalno, bez tuđe pomoći ili gledanja u tekst. Razumijem većinu, nisam siguran ili sigurna što znače jedna do dvije riječi. To je dobro, ali možeš ti sigurno i bolje. Ako je tako, vrati se na onaj dio lekcije u kojem možeš popraviti svoje znanje. Crveni oblačić kaže, molim, ali uz pomoć drugih ili uz tekst molitve. Samostalno još ne znam. Ne razumijem više riječi u molitvi. Ako je tako, to treba popraviti. Ma, najbolje da pogledaš još jednom cijelu lekciju. Ma, samo hrabro, možeš ti to. I za kraj zamolit ću vas da odgovorite još na ova dva pitanja. Odgovore zapišite u svoju bilježnicu. Prvo pitanje, kako bi nam Bog oprostio naše pogreške, potrebno je a. oprostiti drugima, b. osvetiti se drugima ili c. moliti za druge. Drugo pitanje glasi, molimo jer a. je rekao vjeroučitelj, vjeroučiteljica, b. moramo ili c. molitvom izražavamo svoju vjeru i zahvalnost Bogu. Zaustavite video i odgovorite na pitanja. I za one koji žele više, možete pogledati molitvu Oče naš na znakovnom jeziku ili molitvu Oče naš s pokretima. Ovim sadržajima možete pristupiti skenirajući QR kod putem mobitela ili tableta koji vidite na svom ekranu ili putem Bitly poveznica, upisivanjem u adresno polje ili ih jednostavno možete kliknuti, nalaze se dolje ispod videa. I evo nas, došli smo do samoga kraja. Hvala na pozornosti, hvala vam na marljivosti. I ne zaboravite, imate mogućnost razgovarati sa samim Bogom, sa svojim nebeskim Ocem. Uvijek u molitvi, u svakom trenutku. Neka vas On čuva i blagoslovi. Srdačan pozdrav!